Poštovani hrvatski branitelji Širokog Brijega, dragovoljci veterani Domovinskog rata, ratni vojni invalidi, poštovani obitelji poginulih i nestalih i umrlih branitelja, cijenjena gospodo. Danas obilježavamo u našem gradu Dan hrvatskih branitelja. S poštovanjem i divljenjem sudjelujemo i u ovoj obljetnici te joj pridružujemo i dan zaustavljanja tenkova na polu. Gospodo draga, kad se sjetimo tih 90. godina, mi smo u svim planovima i krojenjima politika na ovim prostorima bili otpisani. Iza malog i ispaćenog hrvatskog naroda nije stajao niko. Niti velike svjetske silice, niti program intelektualaca. Na nas jednostavno nisu računali. No mi smo računali na sebe i to vrlo odgovorno i vrlo snažno. I ozbiljno. Na vrijeme velikosrpske agresije na Republiku Hrvatsku u cilju stvaranja takozvane Velike Srbije početkom 1991. godine Hrvati u Bosni i Hercegovini bili su svjesni da neće biti pošteđeni rata. U potpunom okruženju velikosrpskih snaga, skopna, smora i zraka bili smo priliženi na samoorganiziranje i samobranu. U povijesno gotovo najtežim uvjetima. Najmanji narod. Najlošije raspoređe. Bez jedinstvenog životnog prostora. Bez infrastrukture. Bez minimalno potrebnog oružja. I opreme za obranu. Bez vojne organizacije. U uvjetima raspada središnje vlasti u Sarajevu. Bez časničkog i dočasničkog kadra. Sa mnogim sposobnim muškarcima na radu u trećim zemljama i gotovo 1000 mladića na bojišnicama od Vukovara do Dubrovnika. Široki Brijeg se odvažio na samoorganiziranje u političkom i vojnom smislu, ciljem biološkog opstanka na prostorima na kojima stoljećima žive Hrvati. Ovog podneblja. A time smo i pomogli su narodnjacima u Republici Hrvatskoj u obrani ukupno hrvatskog bića kojemu je prijetilo uništenje. Ovdje ovo moram spomenuti, kad kažem na samo organiziranje, moram spomenuti, spomenio sam i političko i vojno organiziranje, i ovdje je predani tadašnji, ispred mene tadašnji predsjednik Skupštine općine Širokog Brijega, Anđelko Mikulić. Znači, kažem, samo organiziranje, izgubili smo središnju vlast u Sarajevu, nije postojala, države nije brigalo ništa, hoću kazati politička, novoizabrana demokratska vlast u Širokom Brijegu i veterani dragovoljci organizirali su obranu Širokog Brijega, naravno, cijele Hercegovine i ovih prostora. Naš smo budućnost skupo platili. Upravo to krvlje plaćeno moramo predati budućim generacijama kao dar slobode. Mi nemamo neki drugi i drugčiji plan, niti neku i drugčiju budućnost. Zato vrijednosti na kojima je stvorena sloboda ne smiju nikada doći u pitanje. Danas također živimo u teškim vremenima i moramo prepoznati sve one samozvane lidere koji rade protiv hrvatskih branitelja, protiv hrvatskog naroda, gradeći svoju karijeru na temeljima samodostatnosti i djelimičnih interesa. Moramo također prepoznati sve one branitelje koji radi osobnih probitaka i političkih ambicija ugrožavaju jedinstvo hrvatskih interesa. U ovih dana, ajde bare zadnji tjedan, vidjeli smo pojedince baš iz ove naše županije kako se nude političkom Sarajevu i kažu kako Hrvati su u komforu i komodnetu, kako nisu uopće ugroženi, kako nama ne treba izmjena i dopuna izbornog zakona i da mi uživamo otporu slobodu u Bosni i Hercegovini. Nažalost, ne smijemo dozvoliti svima onima koji dovode u pitanje temelje vrijednosti i stradalničku populaciju
te slobodu hrvatskog naroda, unose razdor i nejedinstvo, nemaju pravo predstavljati i predvoditi hrvatski puk u ovim teškim vremenima. Zato, dragi branitelji, neka vam je čestita ova obljetnica, a svim poginulima neka je laka sveta gruda zemlja Hrvatska. Živjeli i Bog vas blagoslovi.